Šta je istina? Pa ja ne mogu znati šta je istina, ali ono što mogu sigurno reći u par rečenica, to je da komentiranje sudačkih odluka je izuzetno težak zadatak, osobito u javnom prostoru. Zato što uvijek u komentaru može biti netko nezadovoljan načinom na koji si ti analizirao ili valorizirao određenu situaciju. I posao koji je Strahonja radio na hrvatskoj radio je bio težak, izazovan i pun sigurno i stresa i emocija i svega ostalog. I sigurno je kroz taj posao razmišljao da će otići sa ili da bi možda u jednom trenutku prekinuo karijeru tog voditelja, ali onda kad je izišao ovaj transparent donio odluku da je to to i da više ne želi biti tamo i tako da je vjerojatno odlučio nakon transparenta u koji je neprimjerenog, naravno, potpuno neprimjerenog transparenta odlučio da će otići. To je ovaj za mene poraz komentiranja na Hrvatskoj televiziji očekivao sam već u zaštitu Hrvatske televizije i sportske redakcije prema Mariju Strahonji u, tom, u toj situaciji, Tako je. jer sigurno mu nije bilo ugodno ni njemu ni njegove obitelji pročitati to takvu neprimjerenu i ovaj, huligansku ovaj, poruku koju je dobio i zbog toga ode sa televizijom.